Dobar vam večer, ja sam Marko Perožić, a vi gledate Dnevnik N1 televizije. Ovo je vijest dana. U kamionu u Austriji deseci mrtvih izbjeglica, pretpostavlja se da su se ugušili. Izbjeglička kriza u fokusu i samita o Zapadnom Balkanu u Beču. A evo što izdvajamo iz ostalih vijesti. Potvrđeno je, Hrvatska blokirala izvoz mlijeka iz Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Sportska večer, Hajduk igra za ulazak u Europsku ligu, Dinamo saznao ždrijeb Lige prvaka. Srebrna Sandra Perković iz Pekinga stiže u Zagreb. Hrvatska će do 2050. izgubiti više od 16% stanovništva. Saznajemo uzroke ove katastrofalne depopulacije. KBC Zagreb prošle godine dnevno gubio oko 1 000 000 kuna. Sada su ti gubici višestruko manji. Provjeravamo što je utjecalo na pozitivne pomake. Izvori bliski Hrvatskom ministarstvu poljoprivrede potvrdili su da je doista Hrvatska ta zemlja članica Europske unije koja je zaustavila izvoz bosansko-hercegovačkog mlijeka u Hrvatsku, odnosno na tržište Europske unije. Potvrda je stigla i iz BiH. Priču donosi Veljko Skenderija. Neslužbeno se doznaje kako je službeni Zagreb blokirao 4 velike bosansko-hercegovačke mljekare jer nisu dokazale da ispunjavaju visoke sanitarne kriterije koji vrijede u Uniji. Na hrvatskim je policama trebalo završiti 40 milijuna litara mlijeka, pa zabrana ide i u smjeru zaštite domaće proizvodnje. Što se izvoza mlijeka tiče, sljedeći mjesec će se o tome odlučivati na razini Unije i ovisno o udovoljavanju fitosanitarnim standardima, biti će ili neće biti moguće. A s obzirom da Pusić nije željela javno izreći ono o čemu regija bruji već 2 dana, baš kao što to ne želi ni kolega joj resorni ministar, informaciju su morali prenijeti iz bosansko-hercegovačkog vrha. Da sam dobio potvrdu od ministra inostranih poslova Hrvatske, gospođe Pusić, da je Hrvatska ta zemlja koja je uputila prigovor na stavljanje Bosne i Hercegovine na listu, pozitivnu listu za izvoz mlijeka i mliječnih proizvoda u Europsku uniju. Naime, Hrvatska i onako proizvodi manje mlijeka no što je treba, pa je uvoz jednostavno realnost. Cijena litre mlijeka na svjetskom tržištu kreće se ugrubo na razini oko 17 eurocenti. Primjerice, Baltičke zemlje prodaju ga za 24, prosjek Europske unije 30 eurocenti, dok će mljekar za litru u Hrvatskoj dobiti 33 eurocenta. I događa se to da bosanski mljekari uvoze sa svjetskog tržišta jeftino mlijeko, prerađuje ga i time opskrbljuju svoje potrošače, a svoje mlijeko koje otkupe prodaju nama jer je kod nas cijena mlijeka u otkupu, a time i cijena finalnih proizvoda veća nego što je bilo gdje u Europi. No ono što treba naglasiti, ističe Bilić, jest da ni BiH vlastitom proizvodnjom ne podmiruje svoje potrebe, pa ovo inzistiranje na izvozu zapravo dobrim dijelom počiva na špekulantskim motivima. U osnovi to je čisti šverc kojeg podržava država. Ne podržava država Bosni u ovom slučaju svoje domaće proizvođače mlijeka, već međunarodni šverc. No pravi razlog ovog spora koji bi mogao prerasti u mini trgovinski rat, vrlo lako moguće nema veze s mlijekom, ili barem ne direktno samo s mlijekom. Naime, pojavila se teorija prema kojoj je ovaj hrvatski potez motiviran, kako iz Banskih dvora smatraju, nekorektnim odnosom Sarajeva. Konkretno, BiH je jedina zemlja Zapadnog Balkana koja ne želi Hrvatskoj omogućiti bescarinski režim koji je imala prije ulaska u Uniju, odnosno prije izlaska iz CEFTA-e, a koji snažno utječe na domaći izvoz u BiH. Usporedbe radi, 2009. Hrvatska je trećinu izvoza plasirala u BiH da bi on lani spao na svega 20%. Bio scenarij o svojevrsnoj osjeti Zagreba realan ili ne, sasvim je izvjesno očekivati protumjere Sarajeva. Dakle, saga se nastavlja. Veljko Skenderija, N1 Zagreb. O glavnom uvjetu ide sada ostane u Kukuriku koaliciji, a riječ je o dovršetku Istarskog ipsilona. Održan je sastanak u Ministarstvu prometa i infrastrukture, i to na inicijativu resornog ministra Hajdaš Dončića i financijskog mu kolege Lalovca. Medijima tek poslano priopćenje iz kojeg se saznalo da su na sastanku bili predstavnici Istarske županije,
koncesionara Bina Istre, Agencije za javno-privatno partnerstvo i Državnog zavoda za statistiku. Dogovoreno je da će Državni zavod za statistiku provjeriti s Eurostatom tretman projekta koji uključuje gradnju nove dionice i produžetak koncesije s posebnim naglaskom na učinak na javni dug. Nakon dobivenih odgovora Eurostata i suglasnosti Opće uprave Europske komisije, Hrvatski sabor donosi odluku o gradnji nove dionice Ipsilona i produžetku koncesijskog ugovora, navodi se tako u priopćenju. Broj saborskih zastupnika trebao bi se smanjiti na 99. Rješenje je to koje predlaže MOST nezavisnih lista. Kažu da im je cilj racionalizacija javne uprave. Na konferenciji za novinare na Markovom trgu članovi MOST-a su istaknuli kako više od trećine saborskih zastupnika nije u Saboru sudjelovalo u raspravama. Predočili su računicu po kojoj bi se takvim smanjenjem saborskih zastupnika uštedjelo dovoljno novca za beskamatne kredite za 999 mladih inovatora poduzetnika. Dajemo još jedan izazov. Mi tražimo kandidate za saborske zastupnike koji će imati prvu godinu plaću 9.999 kuna. Zaradit će punu plaću nakon godine dana, jedino ako uspiju natjerati buduću vladu da napravi barem jednu suštinsku reformu. A ako u tome ne uspiju, onda će im ići plaća dolje 50%. Članovi ORAH-a su ispred zatvora u Remetincu predstavili svoju politiku suzbijanja korupcije. Ta politika počiva na 4 O: odgovornost, otvorenost, objektivnost i osviještenost. Temeljni preduvjet za njeno provođenje je postizanje konsenzusa o potrebi suzbijanja bilo kojeg oblika korupcije. Ističu kako korupcija nije i ne smije biti obveza samo državnih tijela kojom je to zakonom propisana dužnost. Da bi se to postiglo, naravno, tu su potrebne i edukacijske kampanje, ali ono najbitnije je da krenemo još od vrtića, da djecu od malena učimo da znaju kako je zajednička imovina njihova, a ne nekakvog gradonačelnika, ministra, premijera ili zastupnika. KBC Zagreb prošle godine dnevno imao gubitke od oko 1 000 000 kuna. U prvoj polovici ove godine to je smanjeno na oko 200.000 na dan. Dobre financijske trendove prate i oni medicinski, no najveći problem bolnice je nepostojanje razvijenih poslovnih procesa kojima bi osigurali optimalan rad i korištenje medicinske opreme. Više pacijenata, veći prihodi, ali i smanjene liste čekanja, pa je i pacijentima lakše. Sad sam bio za CT, sve u redu, sve su mi dali, tako da nema problema uopće. Već 15 godina se tu liječim na hematološkom odjelu i jako sam zadovoljna. Najveće gužve su u hitnoj službi, a problem je, tvrde liječnici, što kod njih dolaze i pacijenti koji nisu hitni. Ovih dana su to brojevi oko 250, obično izvan ljetne sezone su to brojevi do i često, nažalost, zadnje vrijeme preko 300 ljudi na dan se obradi u centru. Kvalitetnije liječenje u KBC u Zagreb postigli su prebacivanjem pacijenata iz stacionarnog dijela u dnevnu bolnicu, a povećao se i broj pregleda u poliklinikama. Broj operacija smo povećali za 25% više u istom periodu prošle godine, ali vjerujem da još možemo više napraviti jer postoje potrebe za pacijenata koji trebaju operacije. Prihodi su im za 22% veći nego u istom periodu prošle godine, a rashodi su povećani samo za 7%. Krajem iduće godine očekuju da bi mogli doći na pozitivnu nulu. Ostvarili smo značajne pomake u produktivnosti, prihodujemo puno bolje, radimo na rashodima. No nije sve pozitivno. Liječnika imaju dovoljno, ali na kardiologiji, baš kao i na drugim odjelima KBC-a Zagreb, nedostaje medicinskih sestara. Postoji niz pokazatelja da je sestara premalo, posebice u našim intenzivnim jedinicama, u zemljama koje su bogatije i razvijenije od nas imate jednu sestru na jednu bolesničku postelju u intenzivnoj skrbi, a kod nas je to otprilike jedna sestra na 3 ili 4 postelje. No uz sve to, klinika za bolesti srca i krvnih žila jedna je od najuspješnijih. Tu se liječe najteži pacijenti iz cijele Hrvatske. Mi spadamo među vodeće europske centre u transplantaciji srca i mehaničkoj cirkulacijskoj potpori, što spada u zapravo najveće iskorake suvremene kardiologije. Upravo kardiološki tim priprema i pionirski zahvat na krvnim žilama, no detalje još skrivaju. Ivana Franić, N1, Zagreb.
Hrvatska bi do 2050. godine mogla izgubiti više od 15% stanovništva, pokazuju to podaci UN-ove demografske prognoze. U još goroj situaciji su Srbija i Bosna i Hercegovina. Imali šanse za popravljanje crnih predviđanja istražio je Elvir Mešanović. Cvekrva na čelu kolone, poslušne obitelji. Pod jednim krovom živi njih 12, no uskoro će ih biti više. Znači svekar svekrva, oni imaju 4 djece, 2 brata i 2 sestre. I tako u nedogled, no život u višečlanoj obitelji ima svoje prednosti. Kuha se jedan ručak, jedan veliki lonac se kuha i nikad ti nije dosadno. Da, i nikad ti nije dosadno. Ali to ima i nedostatke. Puno tanjura, u rate se jede, da. Nismo svi za stolom jer ne stanemo. Toliko ljudi u kući lako dođe i do svađe. To su takve ono gluposti, mizerije, tako da nikad se nisam posuđala nešto da je ono bilo, da je morao neko intervenirati ili nešto. No zna se čija je zadnja. Goga. Goga. Sve krva naša, da. Sve krva, sve drži u rukama. Sve nas. Ona je naš i odgajatelj, i majka, i sestra, i prijateljica, sve. Baš ono, ja mislim da bolje nismo mogli ni zamišljati, ni dobiti. Ni njihovim muževima nije lako. Treba izići na kraj s toliko djece. Malo ima rata, sad kad su oni u toj fazi, dok se ne prilagode dijeljenje i to je najveći problem oko tih nekih sitnih igračka, ali to je stvar odgoja. To će proći. Obitelj Pelivan ne uklapa se u statistiku. UN-ovi podaci pokazuju da će Hrvatska do 2050. godine izgubiti više od 16% stanovništva. Da bi se natalitet zaista popravio, mora se poraditi na sigurnosti srednjeg sloja stanovništva. Pomoć pri rješavanju stambenog pitanja. Jednom velikom dijelu stanovništva bi bilo važno da država ograniči pretjerano korištenje ugovora na određeno vrijeme. U još goroj situaciji su Srbija i Bosna i Hercegovina. Srbija će prema prognozi UN-a izgubiti 17, a Bosna i Hercegovina 19,5% stanovništva. Demografi smatraju da je situacija još lošija, pogotovo u slučaju Hrvatske. Te projekcije su, ponavljam, optimistične, zato jer nas zasigurno danas ima znatno manje nego što nas je bilo 2011. Niko nije do nedugo pretpostavljao što će nam se događati, dakle da će na desetke tisuća stanovnika Hrvatske iseljavati nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Dogod država stanovnicima ne osigura kvalitetnije uvjete za podizanje djece, ovakve skladne obitelji vidjet ćemo sve rjeđe. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. A Dnevnik nastavljamo s ovim pričama. Tragična sudbina 50-ero izbjeglica pronađenih ugušenih u kamionu na autocesti. Izbjeglička kriza je i u središtu samita Europske unije i Zapadnog Balkana u Beču. Izbjeglička kriza s kojom se suočavaju balkanske zemlje već je tjednima jedna od najvažnijih svjetskih tema. Priča o tragičnim sudbinama stotina tisuća ljudi s ratom pogođenog Bliskog istoka danas je dobila novu, tragičnu epizodu. Tijela desetina izbjeglica pronađena su u napuštenom kamionu austrijskog autoputa. Stravična smrt. Izbjeglice su se zarobljene u ovom kamionu hladnjači danima najverovatnije ugušile. Portparol austrijskog ministarstva unutrašnjih poslova je potvrdio da je kamion pronađen na autoputu kod mesta Pandorf, nedaleko od Beča, navodeći da u njemu ima mnogo mrtvih ljudi. Jutro su 11 sati policajac iz saobraćajne patrole naišao je na ovaj kamion i prvo pomislio da je pokvaren. Onda je primetio da iz kamiona curi krv i da se osjeća neprijatan miris. Reč je o hladnjači mađarskih registarskih tablica, koja je nekoliko dana bila napuštena na parkingu kraj autoputa nedaleko od mađarske granice. U kamionu nije bilo vozača, ali nakon otvaranja prikolice policija je pronašla najmanje 20 leševa. Identifikacija je u toku, ali možemo očekivati da taj broj raste. Austrijska policija odmah je obavestila mađarsku policiju i zajedno ćemo raditi na identifikovanju i hapšenju onih koji su odgovorni. Svakodnevno se dešava da krijumčari na autoputu izbacuju veće grupe izbeglica, te često dolazi do saobraćajnih nesreća u kome stradaju azilanti koji pešače niz autoput. Ministarka unutrašnjih poslova Austrije Johanna Mikl-Leitner istakla je da je ovo najstrašnija slika kako krijumčari radi. Reakcija je došla i iz Nemačke.
Duboko sam šokiran i ogorčen da je toliko ljudi umrlo od gušenja zbog kriminalaca koji krijumčare ljude i zarađuju novac prevozeći ih u tako nemogućim uslovima. Ova tragedija šokirala je i šeficu evropske diplomatije. Dobro razumemo da ne možemo nastaviti dalje ovako, sa minutom ćutanja svaki put kad ljudi umiru. Stanje u kome su pronađena tela po toplom letnjem danu otežava utvrđivanje njihovog identiteta, pa čak i ukupnog broja stradalih izbeglica, ali taj broj bi lako mogao da dostigne 50. Policija je saopštila da bi istraga mogla da potraje danima. Odbijaju da pruže bilo kakve informacije o mogućem identitetu preminulih, kao i o uzrocima smrti. Vladan Alimpijević, N1. Izbjeglička kriza bila je i u središtu samita Europske unije i Zapadnog Balkana u Beču. Samit je pratila naša reporterka Ajla Alihodžić. Ajla, što kažu čelnici iz Unije? Hoće li pomoći balkanskim zemljama u ovoj izbjegličkoj krizi? Evropska unija će pomoći Makedoniji i Srbiji, zemljama sa Balkana koje su najviše pogođene izbjegličkom krizom, i to sa 1 000 000 eura. Na tu izjavu burno je reagirao ministar vanjskih poslova Srbije Ivica Dačić, koji je kazao da to nije dovoljno, to da Evropska unija treba ozbiljnije pristupiti rješavanju ovoga problema, a ne da pojedine države članice Evropske unije dižu zidove i ograde oko Srbije i Makedonije, čime stvaraju samo veći problem. To rješenje najavila je Austrija i Njemačka, i to donošenjem strategije od 5 tačaka. Pravnu obavezu da ih zaštitimo, to je međunarodna obaveza, a mi kao Evropljani cijenimo i stavljamo to kao prioritet broj 1. Ovi ljudi dolaze u Evropu i dolaze tražeći zaštitu. Evropa ih treba zaštititi i moramo im pomoći da dostignu naše standarde ljudskih prava i poštivanja međunarodnih obaveza za zaštitu. Treba nam evropski pristup. Mi jesmo spremni za to, mi imamo i koordinaciju na razini pomoćnika ministara. Međutim, upravo zato i kažem da ovo preljevanje, jer sve naše zemlje nisu cilj. Cilj su u ovom trenutku većine izbjeglica Njemačka i Švedska. Mi smatramo da problem treba rješavati tamo gdje se on u ovom trenutku nalazi, gdje god se bude nalazi, uključujući i tu Njemačku i Švedsku. Njemačka kancelarka Angela Merkel kazala je da se Evropska unija suočavala i sa većim krizama, te kako je uvjerena da će Evropska unija i ovu krizu uspjeti prevazići. Čuje prvi put od spora oko arbitraže došlo i do susreta hrvatskog i slovenskog premijera. Zna li se kako je prošao taj sastanak? Pa detalji sastanka nisu poznati, no ono što je premijer Hrvatske Zoran Milanović kazao novinarima jeste da se on susreo sa svojim slovenačkim kolegom Mirom Cerarom, da su razgovarali u 4 oka, oko pola sata, ali da nisu pregovarali. On je kazao da su stajališta već od ranije poznata, da obje zemlje su se izjasnile, te da će se odluka donijeti na sudu. A moram napomenuti da se i ministrica vanjskih poslova Hrvatske Vesna Pusić susrela sa svojim slovenačkim kolegom. Kako je kazala, rukovali su se, ali nisu razgovarali i otvarali ove teške teme. Sve ovo, moram reći, događa se na marginama Bečkog samita, koji dakle ove godine govori dakle o Zapadnom Balkanu i koji je zapravo nastavak berlinskog procesa koji je prošle godine inicirala njemačka kancelarka Angela Merkel. Naredne godine domaćini samita o Zapadnom Balkanu bit će Francuzi. Uživo o Bečkom samitu izvijestila je naša reporterka Ajla Alihodžić. A mađarska policija bilježi nove rekordne brojeve registriranih izbjeglica koji su u tu zemlju ušli iz Srbije. Jučer je u Mađarskoj registrirana 3241 izbjeglica. Radi se o ljudima većinom iz Sirije, Afganistana i Pakistana. Među njima je bilo gotovo 700 djece. Većina granicu prelazi hodajući prugom blizu pograničnog sela Reskea, na jednom od malobrojnih mjesta gdje Mađarska još nije podigla žičanu ogradu, a mnogima ni sama ograda ne predstavlja prepreku. Dolazak sve većeg broja izbjeglica tumači se najavljenim završetkom izgradnje ograde duž 175 km duge granice sa Srbijom 31. kolovoza. A u Kanjiži je s izbjeglicama dan provela naša reporterka Jelena Zorić. Jelena, što se danas moglo vidjeti na terenu?
Gdje god smo bili, zatekli smo gužvu. Na graničnom prelazu, to je tačnije da železnička pruga iz Horgoša nastavlja ka Segedinu, to je ka Mađarskoj. Tu je najprometnije mesto, znači bukvalno na svakih 20 minuta grupe od ponekoliko desetina izbjeglica ulaze u Mađarsku. Gužva je i u prihvatnom centru u Kanjiži, gdje autobusi dolaze, dovoze izbjeglice, a drugi ih odvoze ka Horgošu kako bi peške mogli da nastave prugom. Čini mi se da će sa srpske, a i sa mađarske strane u pograničnom delu biti posla i za rečnu policiju, s obzirom na to da nas izbjeglice sve češće pitaju kako bi mogli da preplivaju reku i izbjegnu policiju. Paniku među njima stvara saznanje da i mađarska policija uzima otiske prstiju. To, kako su nam rekli, čuli su da im ne smeta ukoliko zatraže azil u Nemačkoj, ali može vrlo da im zasmeta ukoliko zatraže azil u Holandiji ili Švajcarskoj, tako da bi najradije policiju zaobišli. Hvala ti, Jelena. Uživo o izbjegličkoj krizi iz Kanjiže izvještavala je naša reporterka Jelena Zorić. Smrt američkih kolega ubijenih jučer ujutro u prijenosu uživo pogodila je sve novinare. Tko su bili Allison Parker i Adam Ward? Priča CNN-a. Kada sam bila mlađa, htjela sam postati doktorica ili farmaceutkinja, ali kao novinarka mogu izvještavati o tim područjima. Tako su gledatelji mogli upoznati Allison Parker putem videa televizijskog kanala u kojem je ona nasmijana puna života. Obožavam meksičku, vrlo začinjenu hranu. Enchilade, tako se. Samo recite i poješću. Čim začinjenije, tim bolje. 24-godišnjakinja rođena u Virginiji potpisala je prošle godine ugovor s televizijskom postajom WDBJ i radila ondje kao reporterka jutarnjeg programa. Pokrivala je razna područja, o životinje u Zoološkom vrtu sve do vremena. Ono što trenutačno vidite započelo je kao pljusak. Allison je 2012. diplomirala na sveučilištu James Madison u Virginiji, bila je urednica vijesti u školskim novinama. Voljela je rafting i vožnju kajakom. Preuzela bi bilo koji zadatak i uradila ga. Njezina osobnost brzo se istaknula. Bila je pametna i posvećena poslu. Allison je izlazila s voditeljem večernjih vijesti na televiziji, Chrisom Hurstom, ali o tome par nije mnogo pričao. Na Twitteru je Hurst kazao kako je u šoku i napisao da su bili vrlo zaljubljeni. Počeli su živjeti zajedno nakon 9 mjeseci veze. Najboljih 9 mjeseci našeg života, napisao je. Htjeli smo se vjenčati. Bila je najsjajnija žena koju sam ikada upoznao i iz nekog razloga ona mi uzvraćala ljubav. Novinar WDBJ-a Adam Ward također je ubijen na snimanju. In Salem, Adam Ward, News 7 Sports. Nakon neuspjeha u zraku postao fotograf. Od prošle godine bio Allisonin kolega u jutarnjem programu. Po prvi put su se upoznali kao pripravnici na televiziji. Bili su dobar tim i to se vidjelo. Adame, dođi ispred kamere. Kako se osjećaš? Kada sam prvi put obuo štikle, uganuo sam gležanj, ali od tada je sve u redu. Mislim da mi ova odjeća dobro stoji. Adam je bivši sportaš, uvijek nasmijan i vrijedan radnik pun poštovanja. Pridružio se radu na televiziji 2011. nakon što je diplomirao tehnologiju u Virginiji. Počeo s radom iste godine kada je oružani napadač ubio 32 ljudi u školi. Oni koji su ga poznavali kažu imao je veliko srce. Adam je imao 27 godina i bio je zaručen s producenticom jutarnjeg programa na televiziji, Melissom Ott. Ona je u trenutku ubojstva bila u režiji i pratila prijenos uživo. To je bio njezin posljednji radni dan na televiziji. Kada bi se zaposlila drugdje, čini se da bi Adam uskoro učinio isto. On joj je rekao, odlazim iz vijesti, mislim da ću krenuti raditi nešto drugo. Randy Kay, CNN, New York. A u nastavku dnevnika okrećemo se sportskim pričama. Splitski Hajduk dočekuje Slovan u igri Euroliga. Dinamo je saznao suparnike u Ligi prvaka, a u Zagreb je sletjela i srebrna Sandra Perković iz Pekinga. Sve prate naravno i kamere N1 televizije. Prvo odlazimo na zagrebački Maksimir. Svoj veliki uspjeh postigao je preksinoć Dinamo pobjedivši albanski Skenderbeu i ušavši u Ligu prvaka. Večeras su i saznali tko ih čeka u skupini, a sve pratila naša reporterka Tina Kosor. Tina, je li čelništvo kluba zadovoljno ždrijebom? Što možemo očekivati ove jeseni?
ipak tvrde da jesu zadovoljni sa ždrijebom. Naime, kuglice su odlučile, Dinamo je ušao u skupinu F, igraće zajedno sa Bayernom, Arsenalom i Olimpijakosom. Bayern je tu sigurno jedna od najatraktivnijih momčadi, sigurno jedna od najboljih momčadi. Trenutno zanimljivo je da je Dinamo i prvi put kad je ušao u Ligu prvaka 1998. igrao sa Olimpijakosom. Od Grka su izgubili u prvoj utakmici, u drugoj utakmici su remizirali ovdje u Zagrebu. Hoće li biti ovoga puta bolje za Dinamo, to ćemo vidjeti. S Arsenalom je također Dinamo igrao 2006. u pretkolu Lige prvaka. Obe utakmice su tada izgubili, a što će biti sada ove godine, to ćemo još vidjeti. Inače, ovdje u Maksimiru se ždrijeb pratio, gledao ga je Zoran Mamić zajedno sa pojedinim igračima. Čini se da su ipak zadovoljni s obzirom da ova skupina jeste teška, ali sve su momčadi teške u Ligi prvaka. Kažu da će ipak dati sve od sebe. Neki se posebno vesele upravo utakmici sa najatraktivnijom momčadi, a to znači Bayernom, jer znaju da će biti tada i puni stadioni. Poslušajmo sad što su nam rekli Mamić i igrači Dinama. Teški protivnici, sigurno da nas očekuje puno dobrog nogometa, puno veselja, vjerujem pune tribine. Mi ćemo dati sve od sebe da pokušamo biti kvalitetni, bolji, konkurentni i poginut ćemo na tim utakmicama, dat ćemo zadnji atom snage. Da li će to biti dovoljno za nekakav rezultat, to ćemo vidjeti. Naravno da postoje nervoza, ali vjerujem da će svi imati jako velik motiv i svima će biti drago igrati protiv takvih ekipa. Ipak i prvo su jake ekipe, a drugo to je Liga prvaka, tako da sigurno će svi biti 100% i davati sve od sebe. Do sada Dinamo nije bi imao puno uspjeha u Ligi prvaka. Ovo je peti put da će igrati u doista najelitnijem natjecanju. Do sada su se većinom zbrali oni golovi koje je Dinamo primio. Međutim, trener Zoran Mamić je rekao kako ne treba to tako tragično gledati. I druge momčadi, jako dobre momčadi su dobivale golove. A ovoga puta Dinamo će dati sve od sebe i možda ipak ostvariti ovoga puta bolji uspjeh. O Dinamu u Ligi prvaka izvijestila je s Maksimira naša reporterka Tina Kosor. A golem uspjeh ostvarila je i bacačica diska Sandra Perković. Iz Pekinga je stigla sa srebrnom medaljom oko vrata. Naš reporter Marko Hadžur dočekao je našu trenutno najbolju atletičarku. Marko, kako izgledao doček? Pa evo Marko, možemo reći da je doček Sandre Perković, srebrne Sandre Perković, prošao u obiteljskom i možemo reći tako intimnom okruženju. Naime, Sandra čim je sletila na zagrebačku zračnu luku, dočekali su je njeni prijatelji i najbliža obitelj, a nakon toga uputila se u VIP dio gdje je održala kratku presicu. Tamo su između ostalih dočekali i Vesna Kusin, zamjenica gradonačelnika Milana Bandića, ali i Hrvatski atletski savez. Na njihovim licima nije se moglo vidjeti nekakva tuga ili možda razočarenje njenim uspjehom, s obzirom da je Sandra, kada je odlazila na svjetsko prvenstvo u Peking, bila glavni favorit za osvajanje zlatne medalje koju je osvojila 2013. godine u Moskvi. Podsjetimo, Sandra je znači sa svojom srebrnom medaljom bacila hitac iznad 67 metara. Bolja od nje bila je samo Kubanka Kabaljera, koja je bacila hitac iznad 70 metara. Iz njenog tima najavili su znači sada da se okreću na dolazećim mitinzima, a jedan od njih je i onaj koji se održava upravo u Zagrebu, koji počinje znači 8. rujna, gdje će Sandra opet pokušati osvojiti još jednu medalju. Dodajmo samo još da su danas nastavili veliki uspjeh i Blanka Vlašić i Ana Šimić, koje su isto koje su u kvalifikacijama ostvarile plasman za nastup u finalu na svjetskom prvenstvu u Pekingu, tako što su preskočile 192 cm. Marko? Očito je Hrvatima potrebno puno više od svjetskog srebra da dočekaju kako spada Sandru Perković. Toliko sa zagrebačkog plesa, javio se Marko Hadžur. A u Banja Luci će večeras biti otvorena izložba Umjetnost i vlast, pejzaži i zbirke Josipa Broza Tita. Slike, grafike, makete kuća u kojima je Tito boravio ne prikazuju samo prirodne ljepote, već i ideologiju vlasti i stvaranje kulta ličnosti.
Od Triglava do Đevđelije prirodne ljepote bile su zaštitni znak Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Sa Titom na vlasti došlo je do novih društvenih pojava. Poslužilo je to kao inspiracija brojnim umjetnicima. Iako na slici Krste Hegedušića iz 1956. godine vidimo jedan voz, ona zapravo predstavlja prvu radnu akciju i izgradnju Brčko-Banović pruge. Dijela Nadežde Petrović, Petra Lubarde, Savi Šimunovića i drugih velikana jugoslavenskog slikarstva činili su zbirku pejzaža Josipa Broza Tita. Posmatrano sa drugog aspekta, predstavljaju ideologiju vlasti. Negde taj drugi deo izložbe gde sam htjela da pokažem kako su pejzaži upotrebljavani u različite svrhe i kako zapravo nose skrivenu poruku iza onog nevinog prikaza. Autorka je komunističku partiju uporedila sa religijom, a biografiju Josipa Broza Tita sa žitjem sveca. Od njegovog detinjstva u Kumrovcu kao siromašnog dečaka sa sela, zatim njegovo odrastanje, rad u radionicama u Sisku i u Zagrebu, onda ilegalni rad, bežanje i hapšenje, zatim njegova revolucionarna borba tokom rata i na kraju institucionalizovanje njegovog kulta u Jajcu gdje je proglašen za maršala i stvorena nova Jugoslavija. Izložene su i makete kuće u kojima je Tito boravio, te video radovi Plodovi naše zemlje i Uokviravanje prostora Jasmine Cibic koji prikazuju Jugoslaviju kao nadnacionalnu državu. Anđelka Marković, N1, Banja Luka. Stigli smo i do vremenske prognoze. A kakva će ona biti, zna Dorijan Ribarić. Dobra večer. Danas pretežno sunčano na moru i na krajnjem istoku zemlje, dok su središnjim krajevima veći dio prije podneva zadržavalo oblačno, mjestimice i uz maglu. No sredinom dana i ovdje je uslijedilo razvedravanje. Na satelitskoj snimci vidimo i ovu veliku oblačnu formaciju na zapadu Europe koja se brzo pomiče prema sjeveroistoku. Ona je dio ovog frontalnog sustava koji ipak ne utječe na vrijeme u našim krajevima. Mi se pak nalazimo pod prevladavajućim utjecajem povišenog tlaka zraka pa je atmosfera stabilna. U takvim okolnostima noć je uglavnom vedra, no ujutro je ponegdje u unutrašnjosti, a osobito po kotlinama Like ili uz rijeke i jezera Slavonije, moguća magla ili niski razvučeni oblaci. Ti oblaci se neće dugo zadržavati jer već od prije podne u cijeloj zemlji očekujemo pretežno sunčano i stabilno vrijeme. Što se vjetra tiče, na kontinentu slab zapadnjak, a na Jadranu u noći i ujutro burin, a sredinom dana će zapuhati slab do na otvorenom umjeren sjeverozapadnjak i zapadnjak. Vidljivost uglavnom od 15 do 40 km. More i dalje mirno do malo valovito, a temperatura mu je i dalje između 24 i 26 stupnjeva, pa se u njemu možete uistinu osvježiti. Iduće noći podjednako ili malo toplije nego noćas, unutrašnjosti oko 17-18, u goriju i koji stupanj niže, a na moru oko pa i iznad 20 stupnjeva. Već od sutra u većini krajeva i vruće, najviše dnevne temperature u cijeloj zemlji između 28 i 32 stupnja. Idućih dana očekujte dakle još više sunca i još manje oblaka. Takvo stabilno vrijeme zadržat će se do nedjelje pa čak i početkom idućeg tjedna. U takvim uvjetima noći će biti ugodne, ponegdje i svježe, jutra unutrašnjosti uz mjestimičnu maglu i niske oblake, a danju sunčano i vruće uz daljnji porast temperatura. Eto, toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri. Pratili ste Dnevnik N1 televizije. Ostanite i dalje uz nas jer najnovije vijesti donosimo i na našem portalu te društvenim mrežama. Tu smo s vama i u Dnevniku u 22 sata. Doviđenja.